Poštovani i dragi Hrvati u inozemstvu, braće i sestre, zajedno s vama radujem se što su se putem suvremenih komunikacijskih sredstava, među njima zrakoplov, internet i druge digitalne naprave, smanjile razdaljine između vas i domovine, vaše obitelji i rodbine. Ali još više se radujem što je Isus svojim uskrsnućem dokinuo razdaljinu između Boga i čovjeka, neba i zemlje, života i smrti, te ostao prisutan s nama na našem putu, kako je sam rekao, sve do svršetka svijeta. Stoga vam od srca čestitam Uskrs. Molim da vas pobjednik nad smrću prati u svakodnevnom životu, te u trenucima poteškoća, nerazumijevanja, osamljenosti, neuspjeha i svakovrsnih drugih nevolja, ne budete prepušteni svojim nemoćima, nego ispunjeni njegovom ljubavlju jačom od smrti. Želim vam i osobno i u obitelji puno radosti, svjetla i mira uskrsnog Gospodina. U srdačan pozdrav iz Hrvatske domovine.